Idemo staviti sin. Kakav je to? Ovako si fino sisu gladi, ovako vidiš. Ajde posle ostavi da mu jesu. Ne, to je sami slik. Ali ne ide. Tvoja faca lepša, bračka, moraš me.
Ne treba razređivača, vidjela je tu litre. Uzeli. Što je to za BBC zvonko? Ja te molim. Da. Na ovoj izložbi pokazano je sve što je poklonjeno, napravljeno i stvoreno s najiskrenijom željom umjetnika da se uključe u pomoć onima čiji su očevi, braća i muževi ugradili živote u slobodu domovine, rekao je otvarajući izložbu književnik Josip Palada. Ideja o ovoj plemenitoj akciji začeta je u mislima umjetnika Hrvatskog Zagorja i to, kako kažu, u trenucima kada su se naši vitezovi pobjedonosno vraćali iz Bljeska i Oluje. Bio je to trenutak kada se uz osjećaj radosti s tugom mislilo i na najmilije